Pozdrav ljudi, nadam se da ste dobro. Evo prije nekih sat vremena sam snimio video um, o događanjima od sinoć iz Švedske. Um, na kraju sam odustao od objave. U biti već sam ga počeo uređi, uređivati i na nekih pola puta da tako kažem sam stao i odustao od objave toga jer bi prikazao previše prikaza koje su se jučer pojavile na toj manifestaciji da ne kažem ritualu i vjerujem da bi na taj način i ja bio svojevrsni kanal onoga što su oni htjeli prezentirat i u biti što su stavljali ljudima u njihove dnevne boravke samim emitiranjem toga tako da u ovom videu nećete na vašu sreću ili žalost ali ja ću reći sreću vidjet nikakve slike ili prikaze koje su se jučer odvijale, ali ću vam tek dati onako jedan moj pogled na sve to skupa što se dogodilo i pogled na jedan, ja ću ga nazvat, fenomen koji sam primijetio na društvenim mrežama, a to je da su moralizatori izmoralizirani od strane onih koji su ljuti što ti moraliziraju. Dakle, imate ljude koji su, ha, s pravom ili ne, svako ima svoje pravo, moralizirali u vezi nekih nastupa ili nekih izvođača, gdje su se onda javili oni kojima smeta to moraliziranje, a samim tim su upali u klopku toga da su i sami ti koji moraliziraju doduše ne te nastupe ili izvođače, nego tek ljude koji su ih komentirali. Ako sam vas malo zbunio, možda sam i sebe, ali vjerujem da sam točno rekao to što sam mislio. Um, ono što se dogodilo jučer ja nisam gledao cijelu manifestaciju, to ću vam evo iskreno reći, kao što vam iskreno govorim da sam dio toga pogledao. Um, to nema nikakve veze sa onim podavno što bi to trebalo biti. Uh, 2019. godina je bila vrlo znakovita godina, imaju neki primjeri od prije, ali 2019. godine imali ste gošću Madonu koja je došla kao odraditi jedan nastup, u pola finalne večeri Eurovizije, dakle pričamo o 2019. pola godine prije nego što će početi famozna 2020. godina i gdje ste mogli vidjeti ono što, što ja kažem na pladnju, ste mogli vidjeti apsolutno sve ono što slijedi i ono što je na posljedku došlo od 2020. godine nadalje. Od prikaza za, na zanimljiv način nevidljivog neprijatelja do maski, odnosno gas maski koje su njeni plesači iz nekog nepoznatog, ali i tekako poznatog razloga nosili. Od dvoje plesača koji su imali jedno palestinsku, drugo izraelsku zastavu na leđima, koji su zajedno hodili jednim stepenicama, ali su se onda u jednom trenutku razmaknuli i pali u ponor, do finalno, možemo reći prikaza Amerike koja gori, a kako je jasno da se radi o Americi, tako što imate kip slobode koji je u plamenu i kojem je slomljena ruka koja je drži onaj, onu baklju. Iako mnogi kažu da je taj kip Lucifer, ali evo, za ovaj video ajmo reže to kip slobode. Um, kome od, ako ne prije, od onda nije postalo jasno što Eurovizija doista je, mislim da neće postati nikad. I tek nekako moja želja, mada u biti niti mogu utjecat na to, niti mogu u biti na bilo koji način promijeniti neki tijek koji dolazi eventualno. Tek bi volio kada bi našu malu državu koja je duhom, ja vjerujem, jako nisko trenutno, kada bi došla ta manifestacija, ona bi došla pobjedom našeg predstavnika na Euroviziji, jer sve to što nosi ta manifestacija je upravo sve ono protiv čega ja vjerujem, makar da evo, tu rezonirate sa mnom, je ono protiv čeg se u nedostatku bolje riječi borimo. Um, izvrnute vrijednosti potpuno, dekadencija, nemoral i o vam govorim iz pozicije grešnika. I tekako nesavršenog čovjeka koji griješi, koji ni, niti po jednom parametru nije savršen, niti težim biti savršen, tako da skromno i skromne pozicije govorim to što govorim, ali jedno je nekako ako hoćete u svoja četiri zida biti u spoznaji da ste grešan čovjek, a s druge strane biti u prilici propagirati nešto što je blagorečeno nakaradno. Tako da tek jedna persona, evo ne, ponavljam sliku, nijednu nećete vidjeti, ali tek jedna koja je jučer evo, ukrala pažnju pored našeg izvođača. Čak ne smijem reći jedna jer se ona, e, kak se to kaže, identificira kao nebinarni, nebinarna osoba. Ali ja ću reći, tek malo vjerojatno blago poremećena Irkinja je sve ono što u biti nam trljaju na nos, a to je sve krivo. Jer ona dolazi konkretno iz Irske, iz države koja se nekad makar dičila svojim katoličanstvom, odnosno ako hoćete svojom vjerom, koja je ukratko Eurovizija u jednoj pjesmi. I kao takva ja ne mogu za takvu manifestaciju navijat, ja ne mogu naći izlike koje bi opravdale da gledam na bilo koji način bilo što pozitivno iz cijele te priče, jer čak i spoznaja da je naš predstavnik konkretno u vrhu tih svih e, kladionica, šansi i tako dalje, meni ne postavlja tek pitanje hoće pobijediti, neće pobijediti, nego u čemu će to pobijediti? Ko je konkurencija i što promovira taj cijeli jedan događaj? Jer ja ne mislim da promovira tek najbolju pjesmu u Europi i zapravo suludo je reći u Europi jer imate i Australiju koja sudjeluje i Izrael, ako se ne varam koji sudjeluje. To nema veze sa Europom, ali ok, to je sad druga stvar, Eurovizija ili. uglavnom. Um, po meni to, ta manifestacija je sve samo ne ono što bi trebala biti. A obzirom da smo u 2024. godini. Sve neke stvari koje smo konkretno u glazbenoj industriji tek mogli primjećivati po nekim detaljima, nekim skrivenim signalima, porukama i tako dalje, sad su potpuno, ono što ja kažem, va ono, potpuno otvoreno su vani i ne slučajno, nego sa i jakom svrhom tako da e, ja ne ulazim tko voli tko navija tko je pratio sve ko živi za ne znam kad je sutra je druga ta polufinalna večer i za vikend ako se ne varam je glavna večer e, ovo nije tek neki hejterski video koji sad evo tek pljucka da se pljucka nego tek žalosno koliko ljudi izgube da ne kažem oslijepe na neki način na tek jednu manifestaciju koja ali ništa dobro ne donosi, pogotovo ne na, nekoj, na nekom širen spektru. A meni je pogotovo bilo žalosno još gledati one sve skupa plesove i to što neodoljivo me podsjetilo na upravo 2020. godinu koja je toliko zla u biti donijela. Ili ako hoćete možda tek toliko zla izmanifestirala od 2020. nadalje. Tako da evo ja ne pronalazim satisfakciju u vezi bilo čega po pitanju ove manifestacije koja ako je nekada i imala svoju bit tek odabira najbolje pjesme mislim da u 2024. godini možemo sa sigurnošću reći kako to veze nema sa tom ako hoćete početnom postavkom te manifestacije koja u biti sve više i više liči na ritual, kao i gotovo sve što nam mainstream daje. Napišite evo, vaše mišljenje u vezi uh, cijelog događaja, slobodno recite da moraliziram u vezi nečega gdje možda ne bi smio ili ne bi trebao moralizirati, ali evo jesam, napišite vaše mišljenje i kako vi gledate na to i u biti evo, neko follow-up pitanje Veselite li se eventualnom, eventualnoj Euroviziji u Hrvatskoj ukoliko naš predstavnik pobjedi? Svako vam dobro, ljudi.